Dobar dan, evo danas radimo štrulu sa bundevom. Pravit ćemo na slatki način, znači bundevu smo naribali, isto naribaš kao i jabuke. Stavit ćemo unutra vanilin šećer, stavit ćemo šećera, znači isto po okusu prilike. I stavit ćemo svježi sir. Prvo ćemo staviti dio, pa ćemo promiješati. I onda ćemo staviti ostatak sira, znači na kilu bundeva, pola kile sira. To je onako određena neka mjera. Na ovu smjesu je potrebno otprilike 300 grama, 200-300 grama šećera. A to vam jako ovisi o bundevama koje koristite. Ako su neke bundeve su slatkaste, onda treba malo manje. Nekad su bake stavljale i mak, pa ćemo malo vezati s makom. Mak će nam upiti ako nam bude višak tekućine. Sad ćemo raditi štrudlu sa industrijskim korama, znači možete razvlačiti, a možete i isto ćemo znači, iskoristiti utopljeni maslac. Znači možemo i margarin koristiti, možemo i ulje. Prilike za jednu vam treba 3 do 4 lista. Znači možemo i ovako. Znači maslac nam sad koristi ovdje da nam se zalijepe kore. I sad ćemo staviti nadjev. Ako vidite da vam je nekako mekana smjesa, jednostavno stavite maka. Jednostavno zarolamo. I znači prebacujemo normalno u pleh. To je to. Znači izravnamo se da nam je svugdje isto. Štrudlu koju smo premazali sa kiselim vrhnjem stavit ćemo peć u pečnicu otprilike na 40 minuta, 180 stupnjeva.